Svečanim otvaranjem Rafa žirafa dječjeg igrališta u dječjem vrtiću Bambi u Banja Luci zaokružen je ovogodišnji projekat darivanja igrališta povodom Svjetskog dana štednje. Ponosni smo na našu dugogodišnju tradiciju doniranja dječjih igrališta i to što smo mi među prvim kompanijama koje su započeli sa ovim projektom. I sretni smo što smo danas otvorili jedno novo igralište ovdje u Banja Luci, koje je naše drugo igralište postavljeno u ovom gradu. Fizička aktivnost i boravak djece na otvorenom prostoru je upotpunjen, oplemenjen donacijom Raiffeisen banke i igrališta Rafa žirafa. Zahvaljujemo se još jednom. Uz Banja Luku, ove godine su otvorena igrališta u Bosanskoj Krupi te u Livnu, ukupne vrijednosti od preko 43.000 km.